započet sa našim sastankom, dobrodošli svi, evo mir Bože još jednom svima. Evo baš lijepo da smo ovog nedeljnog jutra svi zajedno, jel, oko gospodinovog stola. Započet ćemo sa pjesmom Vječna stijeno. Počnemo najprije sa znači, našim jutarnjim obožavanjem, kao uvodom, jel, u naš sastanak. Jel. Znači, pjesma 171, Vječna stijeno. Pjesme, mi ćemo započeti onda znači najprije sa čitanjem moje jutarnje odluke. Evo ovoga budem ja pročitao moju jutarnju odluku. Moja jutarnja odluka. Moja najranija misao će biti: čime ću uzvratiti gospodinu za sva njegova dobročinstva prema meni? Uzet ću čašu spasenja i zazvati ime gospodinovo za milost kao pomoć. Izvršit ću sada zavjete svoje gospodinu pred svim njegovim narodom. Psalam 116, 12 do 14 stih. Imajući na umu božanski poziv: skupite mi svece moje, one koji žrtvom savez sa mnom sklopiše, psalam 55. Riješio sam da ću uz pomoć gospodinove milosti danas kao svetac Boži izvršiti moje zavjete, nastavljajući dijelo žrtvovanja tijela i njegovih interesa, da mogu postići nebesko nasljedstvo u sunasljedstvu s mojim otkupiteljem. Ja ću nastojati biti jednostavan i iskren prema svima. Ja neću tražiti da ugađam i iskazujem čast sebi, nego gospodinu.
ja ću biti pažljiv da iskazujem čast Gospodinu svojim usnama, da moje riječi mogu biti ganutljive i blagoslov svima. Ja ću nastojati biti vjeran Gospodinu, istini, braći i svima s kojima dolazim u kontakt. Ne samo u velikim stvarima, nego također i u malim stvarima života. Predajući se božanskoj brizi i providonosnom uplitanju u sve moje interese za moju najuzvišeniju dobrobit, ja ću nastojati ne samo da budem čist u srcu, nego da odbacim svu tjeskobnu brigu, svo nezadovoljstvo, sve obeshrabrenje. Ja neću niti mrmljati, niti gunđati, s obzirom na ono što Gospodinova providnost može dopustiti. Zato što vjera se može čvrsto pouzdati u njega. Neka bude što mora. A to je zaista, nije samo radi čitanja, nije samo radi nekakvog obreda, da kažemo tako, nego to je zaista naša jutarnja odluka. Ja osobno želim da to bude moja jutarnja odluka. I ja vjerujem i vaša, jednako tako. Nastavit ćemo dalje sa čitanjem Zavjeta Gospodinu. Evo, to će nam čitati Jadranko. Ja samo trenutak da to stavimo na ekran. Znači, evo, Jadranko, ti nam čitaš onda, znači, Zavjet Gospodinu. Zavjet Gospodinu. Oče naš koji si na nebesima, neka se sveti tvoje ime. Neka tvoja vlada dođe u moje srce sve više i više. I neka se tvoja volja izvrši u mom smrtnom tijelu. Oslanjajući se na tvoju obećanu milost kao pomoć u svako vrijeme potrebe, kroz Isusa Krista, našeg Gospodina, ja potpisujem ovaj zavjet. Svakodnevno ću pred prijestoljem nebeske milosti imati na umu općenite potrebe dijela žetve i posebno udio u kojem sam imam prednost sudjelovati, dragi suradnici posvuda. Zavjetujem se da ću još pažljivije, koliko je to moguće, kritički razmatrati moje misli i riječi i postupke do te mjere da budem bolje osposobljen služiti tebi i tvom dragom stadu. Zavjetujem ti se da ću biti budan kako bi se odupro svemu što je slično spiritizmu i okultizmu, imajući na umu da postoje samo dva gospodara, odupirat ću se tim zamkama na svaki razuman način budući su od protivnika. Nadalje se zavjetujem da ću se uz izuzetke dolje navedene u svako vrijeme i na svakom mjestu Nadalje se zavjetujem da ću se uz izuzetke dolje navedene u svako vrijeme i na svakom mjestu vladati prema onima suprotnog spola privatno isto kao što bi to činio i javno u prisutnosti skupštine Gospodinovog naroda. I koliko je to razumno moguće, izbjegavat ću biti u istom prostoru s bilo kim od suprotnog spola nasamo, osim ako vrata sobe ostanu otvorena. Izuzeci u slučaju braće, žena, djece, djeca majke i tjelesne sestre, u slučaju sestara, muž, djeca, otac i tjelesna braća. Evo, to je zaista ovoga zavjet. Mnogi su inače kada je to bilo uvedeno u vrijeme brata Rasila, bili prigovarali na taj zavjet kao da je to nekako, kao nekako vjersko kredo. Tako da to nijako nije vjersko kredo, to je naprosto samo dakle, jedan, da kažemo, jedan podsjetnik
svima nama na neki način pomaže, jel, da zadržimo taj visoki standard svetosti i posvećenja. Jel, da ovoga, i niko nije prisiljen da taj zavjet uzme. Svakom je na osob da odluči želi li taj zavjet uzeti ili ne. Mi ga obično čitamo na našim sastancima, zato što stvarno smatramo da je od praktične vrijednosti ovoga. I ja osobno bi ga potpisao i potpisujem ga, što kažu ovdje, jel, isto na početku. Jel, ovoga. Naravno ne da se uzdam u sebe, jer mislim da sam ja neko nešto, nego što kaže ovdje, kroz Isusa Krista, našeg gospodina, jel, oslanići se na tvoju obećanu milost kao pomoć u svako vrijeme potrebe, onda mogu potpisati taj zavjet. A ne jer ja sam neko nešto, jer ja imam nekakvu snagu, jer sam ja Superman. Ne, to je. Nego oslanjajući se na Božju milost, jel, kao pomoć u svako vrijeme potrebe, mi možemo ispuniti taj zavjet. Jel. I ja osobno ne vidim ništa sporno, jel. Ali evo, protivnici su uvijek postojali. Jel. I ovoga je dan danas, dakle, postoje koji... Ali to obično budu oni koji, znate, ne žive po tome. Jel. I savremeno se pokaže da njihov način života baš nije kako treba. Jel. Pa sad, taki se najviše i bune. Protiv takvih stvari. Jel. Dobro, sad ćemo nastaviti dalje sa čitanjem drevne nebeske mane. Evo, to ćemo zamoliti onda sestru Evu da nam pročita tekst, znači, današnje dnevne nebeske mane, znači 6. prosinca. Da, samo biti na slobodno. Već kako ili kako već imaš. Evo, samo te molimo da uključiš mikrofon da te možemo čuti. E, super, hvala. Kao grad razvojen i bez zidova, takav je čovjek koji ne može obuzdati svoj duh. Izreke 25-28. Borba sa sobom je najveća borba i mi imamo gospodinovu riječ za nju, da je onaj ko vlada svojim duhom, svojim umom, voljom, bolji od onoga koji je osvojio grad zato što je do te mjere naučio pokazivati borbenost pravog karaktera u ispravnom pravcu u samosavladavanju. Nakon što steknemo određeno iskustvo u borbi sa grehom i sebičnošću u sebi, vadeći brzno iz svog vlastitog oka, pobjeđujući gnjev, zlobu, mržnju i svađu u našim srcima i tijelu, tek tada i posredstvom te ozbiljne borbe i iskustva biti ćemo pripremljeni pomagati braći i našim bližnjima u njihovim poteškoćama, pomoći im da nadvladaju njihove grijehe i slabosti. Hvala, sestra Eva. Točno, da. Ako ne možemo naučiti sa sobom vladati, kako ćemo drugima onda pomoći? Tako, važno je da naučimo sa sobom samosladavanje. Ovoga, to je jako, jako bitno. Vidite ovdje kad kaže kao grad razvaljen bez zidova, to znači da te svako može napasti. Svako te može izazvati. I onda ćeš se uvijek svađati. Uvijek imaš neki nemir, uvijek neka svađa, napetost. Jer si kao grad razvaljen bez zidova, bez obrane. A kad imaš samo sladavanje, znači to je kao neka, da kažemo, svojevrsna ograda. Jel? Onda te baš ne možeš tako izazvati i lako te razdražiti i razgnjeviti i tako. Da. Dobro, evo, hvala vam svima na učešću u ovoj betelskoj službi, kako se to još naziva, evo, betelska služba. Pa evo, onda započet ćemo dalje naš program proučavanja prvog sveska, jel, studija Svetog pisma s jednom prikladnom himnom i nakon nje će nam brat Jadranko uputiti uvodnu molitvu. A himna ima samo baš prikladan naslov Sjediti do nogu Krista. I mi to baš i radimo. Jel, došli smo ovog jutra da sjednemo do nogu Krista i da nas on pouči. On je naš učitelj, jel? Mi smo svi samo učenici. Jel? Znači, himna Sjediti do nogu Krista.
sjediti do nogu Krista, blagi glas poslušati. Želim na to drago mjesto, svaki dan dolaziti. Sjedeći do nogu Krista, razmišljam o prošlosti. Oče nebeski i naš, Oče Bože, Jehova, mi ti se zahvaljujemo na svim spoznajama istine što nam sada otvaraš. Zato te i molimo, neka dođe kraljestvo tvoje, neka bude volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Uviđamo raspadanje sadašnjeg društva koje je ogrezlo u zlu kao nikad prije. Svijet je u kaosu. Mržnja je u srcima ljudi. Svjesni smo da nevolje utiru put za sjajni novi svijet i ujedno i dolazak našeg kralja Isusa Krista. Znakovi Kristovog dolaska su posvuda oko nas i mi se tome radujemo. I zato te molimo, dragi Bože Jehova, da tvoje Bože kraljestvo dođe. A ovu zahvalu i molitvu ti predajemo preko tvoga sina Isusa Krista. Amen. Amen. Hvala. Svati Adranko. Evo, kao što je Svati Adranko spomenuo, u molitvi kraljevstvo, jel, to je tema naše u biti ove 14. studije, jel, kraljevstvo Božje, jel. Možda samo da kratko ponovimo neke u natuknicama par riječi, čisto ovo da kažemo o onome što smo do sada naučili, jel, kroz ovo 14. poglavlje ili 14. studiju. Znači, vidjeli smo koliko je ta tema o kraljevstvu istaknuta u Bibliji. Znači, da je istaknuta u Bibliji ta tema, jel? Od postanka do otkrivenja, jel? Onda smo se upoznali sa karakterom kraljevstva. Vidjeli smo, dakle, da je ono u svom embrio stanju, dakle, kroz tu klasu, duhom začetih, jel? I da je vršeno nasilje na kraljevstvo, jel? Da ga nasilno se napadalo kroz cijelo to evanđelsko doba, jel? Ali što je zapravo doprinilo svrsi na neki način njegovog razvoja, jel? Jer kroz te nevolje se mi usavršavamo, u stvari učvršćujemo naš karakter, oblikujemo se u sličnost Kristu, jel? Ovoga, tijekom tog evanđelskog doba. Onda vidjeli smo kako su neki isto došli do krive ideje, jer nisu htjeli više trpjeti s Kristom, nisu više htjeli se žrtvovati, pa su onda išli linije manjeg otpora, odnosno Sodoma ih je uspio dobiti
nije uspio Isusa, ali nažalost uspio je neke od njegovih sljedbenika dobiti, pa onda su kao oni uspostavili kraljevstvo na zemlji, jel, papinski sistem, jel, kao imali su svoj milenij 1000 godina, jel, ovoga. No, Pavel, no vidimo, čak i u prvom stoljeću, u vrijeme apostola Pavla, bilo neki koji su kao već počeli kraljevati, jel, govorili smo o tome kako je Pavle onda ispravio ta njihova pogrešna gledišta, jel, jer vidjeli smo, kažem, do kojih posljedica je kasnije došlo zbog tih pogrešnih ideja, jel, o kraljevstvu. Na koncu tako je nastao taj veliki antikristov sistem, jel, papinstvo i dakle ta pomješanost sa politikom, blud sa kraljevima zemlje, jel, kao oni su uspostavili kraljevstvo, papa je kao Kristov namjesnik na zemlju, ne kao kralj, jel, tako dalje. Dobro, i tako smo došli evo do podnaslova dvije faze ili dva dijela kraljevstva Božjeg, to je znači stranica 288, prvi odlomak. I evo, zamolit ćemo onda sestru Evu da nam pročita taj prvi odlomak, znači 288. stranice, jer se trajela, samo se uključiš mikrofon. Dvije faze kraljevstva Božjeg. Premda je istina, kao što je rekao naš gospodin, da kraljevstvo ne dolazi najprije, se ne pokazuje da ga se vidi, u određeno se vrijeme očitovati svim izvanskim vidljivim i nepogrešivim znakovima. Kada bude bilo u potpunosti uspostavljeno, kraljevstvo će se Božje sastojati od dva dijela, od duhovne ili nebeske faze i zemaljske ili ljudske faze. Duhovna će faza uvijek biti nevidljiva ljudima, budući da će oni koji ju sačinjavaju biti duhovne božanske prirode koju čovjek nije vidio niti može vidjeti. 1. Timoteja 6.16, Ivan 1.18. Ipak njegova prisutnost i moć snažno će se očitovati uglavnom kroz njegove ljudske predstavnike koji će sačinjavati zemaljsku fazu kraljevstva Božjeg. Evo, za početak ćemo najprije ova dva biblijska retka pročitati. Znači, najprije čitamo 1. Timoteju 6.16. Znači, prva poslanica Timoteju, 6. poglavlje, 16. redak. Može Jadranko? On je jedini besmrtan i živi u nepristupačnom svjetlu. Njega nitko nikad nije vidio, niti ga može vidjeti. Njemu zauvijek pripada sva čast i moć. Amen. Onda prema ovome tekstu, Jadranko, kakva je božanska priroda? On je besmrtan, živi u takvom svjetlu da ga mi ne možemo vidjeti i nepristupačnom i pripada mu normalno čast i moć. Dobro, hvala ti. Znači, ne može ga se vidjeti. Dobro, evo sljedeći tekst kojeg čitamo je znači Ivan 1.18. Znači, evanđelje po Ivanu, prvo poglavlje, 18. redak. Sestra Eva. Nijedan čovjek nikada nije video Boga, jedinorođeni sin koji je ocu u naručju, on ga je obznanio. Uh-huh. Onda, zašto se sreva Boga niko nikada nije vidio? Zato što je on duh, on je nevidljiva osoba. Tako, točno. E, sad kad to imamo na umu, kako bismo onda odgovorili na pitanje? Kada bude bilo u potpunosti uspostavljeno kraljevstvo, jel, na zemlji, od koja dva dijela će se kraljevstvo sastojati? Znati, Jadranko.
Sastojat će se od duhovne ili nebeske faze i zemaljske ili ljudske faze. Točno. Hvala ti, sve sve ima. Pa ja bih samo toliko još dodala da duhovna faza, ona će biti uvek nevidljiva ljudima. Oni su duhovna stvorenja božanske prirode koju čovjek nije video niti može da vidi ni njih. A jedino ako to bude došlo, onda mi ćemo se moći pokazivati našim bližnjima u ljudskom telu. Super, dobro povezila, to smo imali, ali ono kad smo proučavali iz Ezekijela, jel? Tako je, baš ti hvala, ono, to je lijepo je dodatno misli. Ali inače, znači, što smo rekli, neće biti vidljiva. Da. Dobro, idemo dalje na sljedeći odlomak, s tim da čitamo odlomak, bilješku ili fusnotu ćemo nakon, poslije toga, jel? Znači, najprije odlomak čitamo, jel? Ovoga, evo, budem ja pročitao ovaj odlomak. Oni koji će sačinjavati duhovnu fazu kraljevstva su pobjednički sveci evanđelskog doba. Krist, glava i tijelo, proslavljeni. Njihovo uskrsnuće i uzvišenje do moći prethodi onome od svih drugih, zato što kroz tu klasu svi drugi trebaju biti blagoslovljeni. Njihovo je prvo uskrsnuće. Otkrivenje 25. Veliko djelo pred ovom slavnom pomazanom grupom, Kristom, zahtjeva njihovo uzvišenje do božanske prirode. Nijedna druga mimo božanske prirode to ne može ostvariti. Njihovo djelo ne odnosi se samo na ovaj svijet, nego na sve stvari, na nebu i na zemlji, među duhovnim i isto tako i među ljudskim bićima. Evo, prije nego što prokomentiramo ovaj drugi odlomak, jel? Ajde otvorimo poslanicu Hebrejima, 11. poglavlje. Znači Hebrejima, 11. poglavlje, 39. i 40. redak. Sestra Eva. I svi su oni kroz veru dobili svjedočanstvo ne primivši obećanje, jer je Bog nama namenio nešto bolje da oni bez nas ne dostignu savršenstvo. E super, hvala ti. E sad, na temelju toga retka, kako bismo onda odgovorili na pitanje koja klasa će sačinjavati duhovni dio kraljevstva? I koji je redoslijed njihovog uskrsnuća i kakva je priroda tog uskrsnuća? Što će biti dijelo te klase? Evo, iz ovoga retka se jasno može iščitati puno toga. Brat Jadranko. Pobjednički sveci evanđelskog doba će biti... Biće Krist, glava i tijelo. Znači, oni su duhovnu fazu kraljevstva sačinjavaju. Znači, koji budu prošli sve kušnje, sve zamke, on će biti proslavljeni i on će imati prvo uskrsnuće. Točno. I isto što iz ovoga retka možemo isto još nešto vidjeti. Što će biti dijelo te klase? Rajeva. Ja bih samo toliko rekla da njihovo dijelo se ne odnosi samo na ovaj svijet, već se odnosi i na nebu i na zemlji. I na jednom i na drugom delu će raditi. Kad dođe to vreme, ja bih tako jednostavno rekla. Upravo to.
I zato ovdje kaže da niti jedna druga priroda faktički to i ne može ostvariti osim božanske. Zato je primamo božansku prirodu. Jer nijedna to ne može ostvariti mimo, to mora biti nadljudska vladavina. Jel, koja to može sve ostvariti čak i na nebu i na zemlji. Evo vidite, jer zašto na nebu i na zemlji? Evo ako otvorite 1 Korinčanima 6.3, isto možemo to čitati. 1 Korinčanima 6.3. 1 Korinčanima 6.3. Ne samo znači na zemlji, nego imamo, kad se kaže na nebo, na koga se to odnosi, brat Jadranko? Ne znate li da ćemo mi suditi anđelima, a da onda ne spominjem svakodnevne stvari? Vidite, kome ćemo suditi? Čak i anđelima. Tako je. To su ovi pali anđeli, jel? Ovoga imate ovdje u Kološanima isto 1.20, ako otvorimo Kološanima 1.20, spominje se znači da će čak neki od tih anđela koji su pokazali da su se pokajali biti pomireni. Znači Kološanima 1.20, sestra Eva. Pomirivši njegovom krvlju na Kristu, sve u njemu pomiri sa sobom sve, bilo na zemlji, bilo na nebu. Evo, čak i na nebu se spominje. Koga na nebu bi trebao pomiriti? To se odnosi baš na te pale anđele, jel? Koji su se pobunili. Neki od njih će isto, vidite, biti pomireni sa Bogom. Jel, bit će vraćeni natrag u obitelj svetih anđela i isto će na neki način biti povezani, jel, sa kraljevstvom. Jel. I isto ako otvorimo Matej 28.18, vidjet ćemo sam Isus nakon uskrsnuća je primio tu ogromnu vlast. Vidjet ćete Matej 28.18, on je sam rekao, evo, ovoga, Matej 28.18, sestra Eva. Tada im Isus priđe i reče, data mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Eto, je. Da bi ogromnu, ogromnu vlast. Ja. Da misli si na nebu i na zemlji, koja je to moć, da može uspostaviti znači, to kraljevstvo, ja. I da može čak i na nebu jel, izvršiti pomirenje za anđele, vratiti neke od njih. Jel. Mi ćemo to učiti kasnije, u stvari, mi smo sad već u tom danu suda, jel, kad se sudi tim anđelima i kada se postupno, oni su čuvani u okovima do našeg vremena, do suda vječnog dana, velikog dana, Boga se novuče, su čuvani u okovima tame i sad im se polako, znate, dozvoljava sloboda, popušta se da se vidi. Neki od njih dolaze u kontakt sa čovječanstvom, to su recimo ti, preko tih spiritističkih medija, pa kao ono utvare, duhovi, ne znam, demoni i tako dalje koji opsjedaju ljude i to sve zajedno. To su izgleda ti koji se nisu promijenili. Jer test je, zna, a ovi postoje neki koji ne dolaze u kontakt više sa čovječanstvom. To su ti koji će biti pomireni. Jel? A mi koji smo na zemlji i braća koja su već uskrsnula, mi promatramo. Jedni i drugi promatramo znači ponašanje. Mi recimo vidimo na zemlji, vidite, evo, malo čujete neke vijesti, na primjer, ne znam, ubio dvoje ljudi, ubio troje, ubio, ili uđe u školu, ubije cijeli razred, recimo, jel? I kasnije čujemo izjave, ne znam, čujem kao neki glas koji mu je govorio, ne znam, nešto. Pa bio isto poznati događaj prije par godina, mislim da je to bilo u Nizozemskoj, čini mi se, jel? Kad je onaj jedan upao u onaj kamp gdje su bili oni puno bilo i mladih ljudi, jel? Koje je pobio, ne znam koliko ih je, puno ih je pobio, ne hladnokrvno, ovoga, i rekao, retvrdio je na sudu da je čuo glas koji mu je dao naredbu. Jel? To je naravno od strane tih demona, tih palih anđela koji se nisu promijenili. Jel? Znači, mi vidimo na zemlji, mi vidimo vidljive, da kažem, pokazatelje njihovog djelovanja, a braća s one strane vide njihovo srce. Ne? I kada svi suci budu bili, da kažemo, ili sva porota na svojim mjestima, s onom stranu zavijese, onda će biti donešena konačna odluka u vezi tih anđela. Jer će svi dokaze biti prikupljeni. Jel? Kako za one koji su dobri, koji su pomireni, tako i za one koji su zli, koji će biti odmah nakon toga uništeni. Jel?
Evo, čisto ovako neki detalji, iako ćemo se mi toga dotaknuti daleko više u nekim od narednih proučavanja. Ovoga, dobro. Sad smo to apsolvirali, usvojili. E, sad ćemo ovako, ajde samo da otvorimo otkrivenje 20. poglavlje, 5. redak, ovdje to je navedeno. Skoro svim Biblijama, ne u svima baš, ali u nekima, evo, je taj redak naveden kako je naveden, ali vidjet ćemo u čemu je stvar. Znači, otkrivenje 20. poglavlje, 5. redak. Evo, sestra Eva se javila na čitanje. Ostali mrtvi nisu oživeli dok se nije navršilo 1000 godina. To je prvo vaskrsenje. E, hvala ti. E sad, to je malo nešto tu neobično u tome retku, da vidimo o čemu se radi. Evo bilješka, pa će nam to Jadranko ovu cijelu bilješku pročitati ovoga ovdje, ali što imamo baš u vezi toga retka. U ovom retku riječi a ostali mrtvaci nisu živjeli dokle se nije navršilo 1000 godina su sporne. One nisu pronađene u najstarijim i najpouzdanijim manuskriptima, grčkom manuskriptu, sinajskom, vatikanskom broj 1209 i 1160, niti u sirijskom manuskriptu. Trebamo imati na umu da mnogi odlomci pronađeni u suvremenim kopijama su dodaci koji zapravo ne pripadaju Bibliji, budući da je zabranjeno išta dodavati riječi Božjoj. Naša je dužnost odbaciti takve dodatke čim se utvrdi njihov sporni karakter. Naznačene riječi najvjerojatnije su u slučajnošću uvukle u tekst u 5. stoljeću, jer nijedan manuskript ranijeg datuma, bilo grčki ili sirijski, ne sadrži tu rečenicu. Najvjerojatnije je to isprva bio samo komentar od čitatelja na margini, opis njegovog razmišljanja o tekstu i zatim kopirano u tijelu teksta od nekog naknadnog prijepisa koji nije uspio napraviti razliku između teksta i komentara. Međutim, neprihvaćanje ove klauzule nije bitno za plan kao što je ovdje navedeno, jer ostali mrtvaci, sav svijet, neće živjeti ponovno u punom smislu, u savršenom smislu kako je Adam živio prije nego što je sagriješio i došao pod osudu izraženu riječima umrijet ćeš. Savršen život bez slabosti i umiranja je jedini smisao u kojem Bog priznaje riječi život. S njegovog je gledišta sav svijet već izgubio život, umire i ne može sada s pravom biti opisan više nego mrtav, više kao mrtav nego živ. Druga Korinčanima 5.14 i Matej 8.22. Riječ uskrsnuće, grčki anastasis, označava podizanje. Kada se odnosi na čovjeka, označava ustajanje čovjeka u stanje s kojeg je pao do punog savršenstva ljudstva, stvar izgubljena preko Adama. Savršenstvo od kojeg je naša ljudska rasa pala je savršenstvo na kojem će potpuno ustati tijekom milenijskog doba obnove ili uskrsnuća podizanja. Milenijsko doba nije samo doba ispita, nego i također doba blagoslova. I kroz uskrsnuće ili obnovu u život, sve ono što je bilo izgubljeno bit će obnovljeno svima koji će tada znati i imati priliku rado poslušati. Proces uskrsnuća biti će postepen, zahtijevajući cijelo doba za svoje ostvarenje. Premda samo buđenje u život i svijet i svjesnost kakve danas uživamo će naravno biti trenutno djelo. Prema tome, dok se ne navrši
1000 godina ljudske rase, ljudska rasa neće u potpunosti postići mjeru života izgubljenu u Adamu. I s obzirom da bilo što što je manje od savršenog života je stanje djelomične smrti, slijedi da iako gornje riječi nisu dio nadahnutog izvještaja, bilo bi striktno istina reći da ostali mrtvaci neće oživjeti, neće se vratiti u izgubljenu puninu života, sve dok 1000 godina obnove i blagoslova ne bude potpuno. Super, hvala ti, Jadranko. Možemo sada evo, u nastavku malo prokomentirati onda tu bilješku. Kako možemo uskladiti tu izjavu iz Otkrivenja 25 sa prethodno navedenim, rekli smo, prvo uskrsnuće se odnosi znači na duhovnu klasu, na duhovni dio kraljevstva. A ovdje se sad spominje, kaže, piše, čitali smo, ali u retku 4 kaže, on je oživješe i kraljevaše s Kristom 1000 godina, a onda u 5. kaže retku, ali ostali mrtvi ne oživješe, sve dok se nije navršilo 1000 godina. To je prvo uskrsnuće, malo neobično. Vidi se da je malo neobično navedena, čak i kad sam taj tekst pročitaš, vidiš da je nešto neobično. Ispada kao da kada ti ožive na kraju 1000 godina, da je to prvo uskrsnuće. Ne? Ali o čemu se radi zapravo? Ne? Brat Jadranko. Govori da je to možda bila samo neka rečenica nekog prepisivača koje je sa strane stajalo, da to odmah riješimo. Druga stvar, po Božjim shvaćanju život znači, ovo ne znači život, nego život, kompletan savršen život je bio život od Adama, a poslije toga je sve samo preživljavanje, recimo. Tu se sada, znači, kada mi umremo od ovog života, kada bude naše prvo uskrsnuće, to će biti po Božjim standardima, znači, život. Koliko sam shvatio. Mm-hmm. Dobro. Znači, možda samo da prije spomenemo. Evo se sve, Evan. Ja bih samo toliko rekla, kada dođe do tog uskrsenja, to uskrsenje će biti na takav način uskrsenje u kom stanju smo otišli. Ovako, prije možda da samo istaknemo, evo, i Jadran koji je spomenuo, dakle, istina, da, tu misle da je kako se... Znamo da se Biblija prepisivala, Novi Zavjet, Stari Zavjet. I onda tijekom tog prepisivanja u 5. stoljeću je neki prepisivač ili sa strane stavio komentar ovaj dio, ali ostali mrtvi ne oživješe sve dok se nije navršilo 1000 godina. To je bio komentar sa strane, ako sa strane napisan. I onda, onaj koji je prevodio ili prepisivao naknadno nije uočio razliku između tog komentara i teksta, pa je to stavio u tekst. Mislio je da je to dio teksta, pa je onda uvrstio to, dodao je to riječi Božjoj, što nije trebao, jer nije uočio razliku, vjerovatno. I onda je, dakle, smo dobili taj tekst, ali u stvari, znači, ovdje se čak spominju neki manuskripti gdje nema, najstariji i najpouzdaniji manuskripti, recimo imate grčki manuskript, sinajski, vatikanski, broj 1260 i sirijski manuskript. Znači, puno tih prijepisa Novog Zavjeta, najranijih, nema toga dodatka. Znači, ne piše, vi slobodno se možete, znači, možete u vašim Biblijama prekrižiti taj dio. Ima nekim prijevodima čak gdje to i nema toga teksta. Znači, taj dio se samo možete prekrižiti, jer to je sporan dio. Tu smo čuli, ništa se ne smije dodati Božje riječi, niti oduzimati. Kada mi sa pravo možemo to odbaciti, taj dio teksta. Znači, u 5. redak treba da piše samo to je prvo uskrsnuće. Samo to treba da piše u tom redku. Znači, ovaj dio je sporan i njega slobodno možete prekrižiti. Ima ti nekih spornih tekstova, kad god bude, ja ću vam reći, pa slobodno si možete prekrižiti te dijelove. E sad ovako, ali
kao što jeste i vi naveli, čak i kada bi ostao taj dio, on ne bi bio, da kažemo, u sukobu sa našim shvaćanjem plana. Kako možemo uskladiti? Evo, vi ste nešto spomenuli. Ajde, otvorimo ovako. Otvorimo Matej 8.22. Znači, Evanđelje po Mateju, 8. poglavlje, 22. redak. Sestra Eva. A Isus mu reče, pođi za mnom, a mrtvi neka sahranjuju svoje mrtve. Kako Isus ovdje nazvao žive ljude, sestra Eva? Što je rekao za njih? Njima je rekao da pođu za njim, živi da pođu za njim. A kako je nazvao te žive? Evo, može brati Jadranku? Po Božjem shvaćanju, što sam prije rekao, mi smo mrtvi. I tako je Isus nazvao mrtvi. Tako je, točno. I gledajte, riječ uskrsnuće je, čuli smo prijevod grčke riječi anastazis, koja znači što? Šta znači grčka riječ anastazis? Jadranko? Znači podizanje. Bravo. E sad vidite. Znači, to morate isto jako dobro razumjeti. Ljudi koji budu, ja znam da mnogi to koriste pogrešno. Mi želimo biti ono baš, što se kaže, eksplicitni, točni, biblijski, što se kaže, obrazovani. Ljudi, oni zapravo neće odmah uskrsnuti. Oni će samo oživjeti, čak ni to ne ispravna riječ oživjeti. Oni će biti samo vraćeni u život, jel, u svjesno postojanje, probuđeni iz smrti. I onda će polagano se podizati prema savršenstvu. To je uskrsnuće, podizanje. To je značenje grčke riječi anastazis. Ako se netko diže, znači da je što, ležao, da je bio u ležećem stanju, da je pao. I on se sada diže, a mi se dižemo iz tog palog stanja. Znači, čovječanstvo se diže, podizanje, na stupanj s kojeg je palo u Adamu. Tako da, vidite, to je uskrsnuće. Taj proces podizanja je uskrsnuće ili usavršavanja. Tako da, tek na kraju milenija ćemo moći reći da su svi uskrsnuli. Tako da, faktički, onda ovaj tu redak iz Otkrivenja 25 i nije u proturječju sa planom. Da kažemo, on čak što više potvrđuje plan. Zaista ostali mrtvi ne oživješe ili nisu postali savršeni sve dok se nije navršilo 1000 godina. Tako da, čak i taj dio retka, ako i ostane u Bibliji, nije sporan. Mislim, što se tiče našeg razumijevanja plana. To je jako dobro imati na umu. Znači, tek na kraju milenija će ljudi biti oživljeni u punom smislu riječi. Ili uskrsnuti. Vraćeni, znači, u ono što je bilo izgubljeno u Edenu. U Adamu. Jel? Punina života. Jel? Da. Evo, to je važno razumjeti ovoga te misli. A znači, ovih koji, jer pazite, isto mi znamo neki koriste kao veli, Isus je, kaže, uskrsnuo Lazara. Nije. Isus je samo vratio Lazara u svjesno postojanje. Jer Lazar je kasnije što umro. Da je uskrsnuo, ne bi umro. Više. Mi koristimo te kao riječ Isus je, ali trebali bi paziti, jer to nije baš točno. Ili kaže Isus je veli uskrsnuo Jajrovog čerku, nije. On je nju samo vratio u postojanje, svjesno postojanje. Ona je kasnije umrla isto. To je ono, ako želim biti baš ono striktno biblijski, baš točno, držati se toga, onda bi trebali
to koristiti. Ja. Dobro, evo sad smo to, ja se nadam, ovoga razumjeli. Ja. Ma kakve možda pitanja u vezi toga, nešto možda nije bilo zrajeva? Pa možda ne bi trebala da kažem, jo sam posebno naznačila i ne znam da odgovorim, sramota. A što ne znaš, u kom smislu? Podvukla sam, posebno sam istakla da je to važno o čemu sad pričamo. E, tako je. Super. Dobro, evo sad ćemo ići dalje na sljedeći odlomak, znači 289. stranica, jel? Prvi odlomak, evo, to nam sada čita sestra Eva. Rad zemaljske faze Kraljevstva Božijeg. Rad zemaljske faze Kraljevstva Božijeg bit će ograničen na ovaj svijet i na čovečanstvo, i oni koji su tako visoko počašćeni da imaju udjela u njemu bit će najviše uzvišeni i počašćeni od Boga među ljudima. Oni su klasa na koju se ukazuje u 7. studiji ovog dijela, strana 145, čiji studij dao je bio prije evanđelskog doba, budući da im se sudilo i utvrdilo se da su bili vjerni prilikom buđenja u život, neće ustati na sud ponovo, nego će odmah primiti nagradu za svoju vjernost, trenutno uskrsnuće u ljudskoj savršenstvo. Drugi, osim njih i duhovne klase, biti će postepeno ponizni do savršenstva tijekom tog milenijskog doba. Tako će se ta klasa biti odmah spremna za veliko djelo pred njima kao ljudska sredstva spremna za veliko djelo pred njima kao ljudska sredstva s kojima će se Krist služiti u obnavljanju i blagoslivljanju ostatka čovečanstva. Kao što je duhovna priroda neophodna za ostvarenje dijela Kristovog, tako je i savršena ljudska priroda prikladna za buduće ostvarenje dijela koje se treba napraviti među ljudima. Dok im budu služili, ljudi će ih vidjeti, dok će slava njihove savršenosti biti stalan primjer i poticaj drugim ljudima da nastoje postići isto savršenstvo. Da će ti drevni dostojnici biti u velikoj fazi kraljevstva i da će ih čovečanstvo moći vidjeti u potpunosti je potvrđeno Isusovim riječima, ne vjerujućim Židovima koji su ga odbacili. On je rekao: vidjet ćete Abrahama, Izaka i Jakova i sve druge proroke u Kraljevstvu Božjem. Ono što bi trebalo naglasiti je da učitelj nije spomenuo da će on drugi apostoli biti vidljivi s Abrahamom. U stvari, čovjek će vidjeti i družiti se s zemaljskom fazom kraljestva, ali ne sa duhovnom, i neki će nama sumnje biti bolno uznemireni kada shvate da su odbacili tako veliku čast. Super, hvala ti. Da. Ajde, otvorimo prije nego što budemo komentirali Luku 13.28. Znači, evanđelje po Luki, 13. poglavlje, 28. redak. Može i 29. Znači, 28. i 29. zajedno. Jadam. Biće plača i škripanje zubima kada u Božjem kraljestvu vidite Abrahama, Izaka, Jakova i sve proroke
a sami budete izbačeni iz njega. I doći će ljudi s istoka i zapada, sjevera i juga, i svaki će zauzeti svoje mjesto za stolom u Božjem kraljestvu. Je, super. Hvala ti. Sada, što će biti dijelo zemaljskog dijela Božjeg kraljevstva? I od koje klase će se sastojati taj dio kraljevstva, zemaljski dio? Evo, ovaj tekst nam može dati odgovor. Brati Jadranko? Znači, od kud da počnem? Recimo, svi koji će trenutno biti uskrsnuti, znači bez ove faze, bez faze podizanja, su znači duhom začeti, znači 144.000 pomazanika. Oni će biti duhovni učitelji ostatku svijeta, ostatku ljudi dok ne steknu svoje savršenstvo, i onda će se tek reći da su uskrsnuli. Znači, oni će biti postepeno uzdisani. Evo. Je li bilo još koje pitanje? Što će biti dijelo zemaljskog dijela kralja? Aha. Znači, Abraham, Izak i ovi svi veliki proroci, on će isto biti kneževi na zemlji, jer je Isus nagovijestio da će biti viđeni, da će biti u Božjem kraljestvu na zemlji, i on će biti isto kao vrsta učitelja koji će služiti svojoj svrsi, koji će podučavati kako su i prije podučavali na koncu konca ljude. Ne? Da, i što je interesantno, u tom sad tekstu kojeg smo čitali, Isus ne kaže da će se vidjeti njega i crkvu, jel? Da. A to smo u početku vidjeli zašto se neće više moći vidjeti Krista i crkvu, jer oni su znači božanska duhovna bića, ali dakle ove će se moći vidjeti, jel? Kaže, kada ugledate Abrahama, Izaka i Jakova i sve proroke, jel? Te drevne proroke, znači dostojnike, te koji će biti, što je rekao Jadan, koji spomenuo ti kneževi, i kaže, ljudi će dolaziti, kaže, i sjedit će do njihovih nogu, jer će ih oni poučavati, bit će učitelji čovječanstva. Znači da će duhovni dio koristiti zemaljski dio. Oni će djelovati sinhronizirano, očito. Jel? Ovoga, se sreva. Pa tu na kraju je interesantno, lepo napisano. U stvari, čovjek će vidjeti i družiti se sa zemaljskom fazom kraljestva, ali ne sa duhovnom. I neki će sumnja biti bolno uznemirena kada shvate da su odbacili takvu veliku čast, jel, koja je data, a nisu prihvatili. Je, doslovno se pogotovo na vjerske vođe Isusovog vremena, kada vide to, jel, dakle, oni će biti uskrsnuti, onda će ugledati, znači, ove na tim časnim položajima, a sebe izbačene van, da faktički na nivo ostalog naroda, jel, neće imati, a još pogotovo kad shvate isto da postoji i ta nevidljiva faza i da su i oni mogli biti dio toga, jer je to njima bilo prvima ponuđeno, zaista će biti plač i škrgut zubi, kao što je rekao Isus ovdje, jel, koje će to biti žaljenje, sasvim sigurno, jel, koju su priliku propustili, jel, u to nema sumnje. A vidite, ima jedna sad stvar koju isto bih htio da istaknemo, ovoga. Da li znate koje tri klase će odmah uskrsnuti, znači odmah će postati savršeni? Dok za svijet vidimo, svijet neće, svijet će postupno biti podizan i tek će do kraja milenija ćemo moći reći da su svi uskrsnuli oni koji postignu savršenstvo, jer to je značenje grčke riječi anastazis, podizanje. Jel? Ali postoje tri klase koje će odmah trenutno postići savršenstvo bez postupnog podizanja. Da li znate o koje tri klase se radi? Tri klase. Sestra Eva. A ja ću samo reći dve, nebeska i kneževi. Ne znam. A šta smo slušali prošlu nedjelju, Jadranko?
Znači i oni koji do sada nisu umrli, koji su živi, oni će isto biti trenutno preseljeni. Dobro, to se odnosi pod malo stado, je li tako? Aha, tako si da, mislim, je li? Da. A dakle, treća klasa, koja je treća klasa koja će isto, premda o tome smo slušali prošle nedelje, skoro dva sata smo slušali predavanje. Veliko mnoštvo. Da. Oni će isto u velikoj nevolji kad prođu kroz taj proces pročišćenja. Da. Oni će isto umriti i trenutno će postići savršenstvo samo na nižem duhovnom nivou. Ali da. To je savršenstvo duhovne prirode. Jel? Isto će postići savršenstvo odmah. Znači to su te tri klase. Malo stado, veliko mnoštvo i drevni dostojnici. To upamtite. Evo, to su stvari koje... A ostali će znači morati postupno, jel? Podizanje. Evo, super, baš lijepo nam. Dobro, idemo dalje. Evo da sam ja zamijenio reda za čitanje sljedećeg odlomka. Kaže, nisu nam date konkretne informacije na koji će točno način te dvije faze nebeskog kraljevstva skladno djelovati. Međutim, imamo primjer o tome kako bi mogli djelovati u Božjem ophođenju sa Izraelom kroz njihove predstavnike Mojsija, Arona, Jošue, proroka i tako dalje. Iako će dolazeća očitovanja božanske moći daleko nadići ona tog predodžbenog doba, jer se dijelo budućeg doba sastoji od buđenja svih mrtvih i obnove poslušnih do savršenstva. To će dijelo zahtijevati uspostavu savršene vladavine među ljudima, sa savršenim ljudima na upravljačkim položajima, kako bi mogli na ispravan način uredovati stanjem stvari. Zahtijevat će imenovanje odgovarajućih obrazovnih sadržaja svake vrste, isto tako kao i filantropskih mjera različitih vrsta. To plemenito dijelo podizanja ljudske rase sigurnim i odmjerenim koracima pod vodstvom nevidljivih duhovnih članova istog kraljevstva je velika čast koju su dobili drevni dostojnici i za koje će oni uskoro doći u potpunosti spremni nakon konačnog kolapsa kraljevstava ovog svijeta i vezivanja Sotone njihovog vladara. Kao božanski počašćeni predstavnici nebeskog kraljevstva, oni će uskoro primiti čast i suradnju svih ljudi. Imamo pitanje. Onda, na koji način će možda, vjerovatno, ta dva dijela kraljevstva djelovati? I što će zahtijevati dijelo milenijskog doba? Znači, Jadranko. Znači, predužbeno doba, da bi buđenje svih mrtvih i poslušnih, da bi došli do savršenstva, mora će biti uspostavljeno i savršena vladavina, znači, među ljudima. To vjerovatno Bog već zna, posložio je kockice kako se treba tome stati. Da bi se uspostavila vladavina među ljudima savršena, znači moraju doći na položaj ljudi koji su savršeni. Ne može doći bilo ko normalno. Tu će znači zahtijevati odgovarajuće obrazovanje tih ljudi koji će znati to i razvrstati, staviti na pravu mjeru. A to će biti pod vodstvom sigurno duhovnih članova toga kraljevstva. Tu smo spomenuli prije proroke i Abrahama, Izaka i ovi, znači, drevnih dostojanstvenici,
oni će isto doći potpuno spremni i da mogu sudjelovati u tome, u kreiranju ovog kraljestva. Da. I to se navodi da će oni uskoro tu primiti čast i da će surađivati sa ljudima. Ne? Da. I isto imamo primjer iz Biblije u stvari kako smo u prošlosti se Bogom hodio sa svim narodom preko tih svojih predstavnika. On je bio sam nevidljiv, ali imao je predstavnike na zemlji. Recimo imate Mojsija, Arona, Jošu. Dakle, oni su svi primali, vidite, na neki način Mojsije na gori Sinaj, recimo, kaže, preko ruku anđela primio zakon. Jel? Jošua isto, znamo, kaže tamo da vidi onoga isto nekoga, a to je najvjerojatnije bio predljudski Isus ili moćni logos Mihael, jel? Kaže, ja sam zapovjednik vojske Jehovine, tamo je dao naredbu. Pa recimo, proroci su isto dobivali u vizijama, neka viđnja i tako dalje. Tako da, to vam pokazuje kako bi otprilike mogle ta dva dijela kraljevstva, znači zemaljski i nebeski dio surađivati. Možda će isto oni primati neka viđenja, ti proroci, opet, jel, viđenja od duhovnog dijela kraljevstva, vizije će dobivati ili će možda dobivati, isto će možda dolaziti im u posjeti i anđeli koji će im prenositi neke informacije. Možemo samo nagađati na temelju nekih primjera iz biblijske prošlosti, jel, kako bi možda to moglo funkcionirati, jel. Ali znamo da će sigurno, gledajte, on još pogotovo što su savršeni, recimo, mi znamo da je Adam kada bio savršen u Edenskom vrtu, on je, Jehova je Bog, je čak imao određeno vrijeme za koje Biblija kaže da je on razgovarao sa Adamom u vrtu svaki dan. Točno određeno vrijeme je bilo kada je čovjek imao svoje savjetovanje sa Bogom. Svaki dan. Jel? To je sigurno preko Logosa išlo, preko Isus je Logos, on je bio Boži glasnogovornik. Jel? Dakle, čuje glas, sačete. Čuje glas. Znate primjer, kada recimo i nakon što je sagrešio, kaže, njega pita gdje si Adame? Jel? Pa kaže, sakrio sam, on priča, on razgovara sa njim, sa nevidljivim silama. On razgovara s nebeskim vijećem kojeg ne vidi, ali čuje glas. Tako će i ti drevni dostojnici čuti vjerojatno glas, ne, mi ćemo im se obraćati, će čuti vjerojatno glas ili će imati viđanje, ali ko zna na koje se načine se njima mogu prenositi te informacije neophodne da mogu, dakle, oni izvršavati svoje odgovornosti i dužnosti, jel, u zemaljskom dijelu kraljevstva. Bati Adranko. Pa lijep primjer i Mojsija kad je dobio 10 zapovjedi, onda je prenio ljudima. E, vidite primjer. Tako je. Točno. Da. Da, i tu vidite, recimo, oni će, na primjer, tu se spominje da će, da sam ne znam da li razumijete ovaj izraz, filantropske mjere različitih vrsta. Šta bi to značilo? Filantropske mjere različitih vrsta. Na što se to odnosi, znate mi? Filantropija je nauka o ljudskim vrijednostima, tako nekako. Super, tako je. Znači, činiti dobro drugima, jel? Znači, zašto to? Jer oni će, znate, tamo imate one usporedbe u Mateju 25. poglavlje, koje mnoge, nažalost, ne razumiju, a ona je usporedba čije ispunjenje se odnosi, znači, na baš to vrijeme. Učit će, znači, ljude da čine dobra djela jedni drugima, dobročinstva, jel? Da grade kuće za one koji će uskrsnuti, da prave odjeću za njih, da im pripremaju hranu, da im pomažu duhovno. U tom će smislu, znači, se ta usporedba ispuniti. Iz Mateja 25, jel, tamo kad se od 32 do 46, jel, će se, i potom će, vidite, onda se vidjeti ko su ovce, a ko su jarci, jel? Dakle, će se zapravo čovječanstvo na kraju dijeliti, ne? I na kraju će, dakle, se vidjeti ko su ti jarci koji nisu pokazali ljubav, su samo sebičnosti i koristili se sa svim dobrim u mileniju, jel? Čak mnogi od njih će postići i savršenstvo izvanjskom poslušnošću, ali će u svom srcu ostati, nažalost. Zato dolazi taj test, vidite, na kraju milenija, da se vidi tko su ovce, a ko su jarci. Dakle, onda će se vidjeti, će završno dijeljenje.
I onda, ovoga, jer neki će kroz cijelo vrijeme zapravo, znate, samo uživati, jel neće baš mariti toliko za druge, baš me briga. Ovoga, on će ono kao na sebe nastojaći, posjeći će oni savršenstvo, jel, fizičko savršenstvo, fizičko, ne, mentalno, moralno, ali sad moralno ne baš toliko, jer u srcu će možda, neće u srcu baš biti skroz naš ispravni. E, ali taj, zato dolaze nakon milenija tih malo vremena da se ispita u savršeno čovječanstvo. Jel? Biće opet stavljeni na test kao Adam prije 6000 godina, jel? Tada prije 7000 godina, jel? I onda će se pokazati. Jel? Ko su dostojni da idu dalje u doba vječnosti, jel? A koji će biti odrezani, jel? Zajedno sa Sotonom. Jel? Dobro, jel, tu ćemo onda stati. Ovoga, pa ćemo idući puta nastaviti dalje. Znači, 291. stranica, prvi odlomak, od put krećemo idući puta. Jel? Evo, super, baš je bilo lijepo. Kao i uvijek, jel? Sjediti kod nogu Isusovih, jel? Što smo pjevali isto bili u početku. Pa sad ćemo imati opet jednu pjesmu. Ima naslov Ime Isus krasno zvuči i nakon te pjesme ćemo se pomoliti. Se zahvalimo. Znači, ime Isus krasno zvuči. Veličan sveni Bože i Oče naš Jehova, Aba, ti koji jesi na nebesima, koji prebivaš u vječnosti, dopusti nam, Oče, da ti se na temelju Kristove žrtve, novog i živog puta kojeg je On za nas otvorio prinosom svojega tijela, da se kroz tu zavjesu približimo, dođemo kroz nju i dođemo pred tebe,
zahvali na toj neizmjernoj žrtvi koja nam to omogućuje, da se zahvalimo da smo sada imali prilike sjediti kod nogu Kristovi i biti poučovani od njega o kraljevstvu i naše ulozi i mjesto u njemu. I te molimo da nam ti pomažeš, Oče, da nastavimo svi dalje od reda napredovati kako bismo dostigli to zašto je nas dohvatio Krist, da se radujemo našem učešću u njegovim patnjama i da vjerno ustrajemo u tome do samoga kraja, jer ćemo na taj način sigurno učvrstiti naš poziv i izabranje i raširenih ruku će nam se izraziti dobrodošlica u tvoje kraljevstvo i slavu. Oprosti nam, Oče, da ovdje promašujemo, gdje griješimo, jer smo još uvijek u ovim zemaljskim posudama, u ovim nesavršenim ljudskim tijelima, koje nam često više smetaju nego nam koriste. A i zato na đavo poput ičuće glava hodi uokolo, tražeći koga da proždre i nastoji naravno tu to iskoristiti, to naše palo tijelo kao prednost za sebe, ali mi mu to ne želimo priuštiti. Želimo se uzdajući se u tvojost kao obećanu pomoć u svako vrijeme potrebe, se suprotstavljati njegovim napadima i na taj način, Oče, se održati u ovaj zli dan. Pomozi stoga svim svojim svetima diljem svijeta koji se suočavaju, Oče, sa okrutnim napadima protivnika koji pod svaku cijenu želi spriječiti, Oče, da se sakupljanje crkve dovrši, a onda on na taj način misli da će spriječiti i uspostavu kraljevstva. No, grdno se je prevario, Oče, mi znamo da ti itekako unaprijed zapravo ti si već korak ispred njega, tako da na kraju će shvatiti koliko je bio bezuman. No, pomozi nama, Oče, da mi također ne bi promašili zaista ovu jedinstvenu priliku koju si nam ti ukazao, da zaista evo, uspijemo potvrditi naš poziv i izbor prije nego se vrata zatvore i sve mudre djevice uđu na svadbu Janjeta. Zahvali na svemu ovome, želimo ti ove riječi molitve i zahvale i molbi za sve uputiti, Oče, u ime našega uzora u svemu, naše glave, Isusa Krista. Amen.